Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Počinje Dnevnik Plave Vinkovačke. Ostanite s nama, ovo su vijesti dana. HVIDRA Vinkovci više nije dio sustava HVIDRA Republike Hrvatske i HVIDRA Vukovarsko-Srijemske županije. Odlučili su tako većinom glasova članovi Vinkovačkog ogranka Udruge Hrvatskih ratnih vojnih invalida. Razlog, nezadovoljstvo djelovanjem i retorikom čelnog čovjeka HVIDRA Josipa Đakića. Obilježen dan mjesnog odbora Zagrebački blok. Uz dobru suradnju s gradom Vinkovcima, govora bilo i o projektima za stvaranje kvalitetnijeg života građana tog dijela grada. Sveti Nikola, anđeli na štulama, vukovarski golubići, mažoretkinje, plesni klubovi. Svi oni uljepšali su svečanost otvorenja adventa u Vukovaru, u kojemu građani i posjetitelji mogu uživati u narednom razdoblju. Na daskama koje život znače upriličena predstava DJ Božićnjak, redatelja vinkovačkog glumca Vladimira Andrića. U okviru Noći znanosti Gradska knjižnica Vukovar organizirala Noć biologije, kemije i matematike. Kako je predsjednik Vinkovačke HVIDRA Zoran Marunček prije nešto više od mjesec dana za naše kamere i najavio, sinoć 6. prosinca održana je Skupština HVIDRA Vinkovci. I to sa središnjom točkom, glasanjem o izlasku iz sustava HVIDRA Republike Hrvatske i HVIDRA Vukovarsko-Srijemske županije. Razlog, nezadovoljstvo djelovanjem i postupcima Josipa Đakića, čelnog čovjeka HVIDRA. Nakon rasprave tajnim glasovanjem članstvo je donijelo svoju odluku. HVIDRA Vinkovci više nije dio sustava HVIDRA Republike Hrvatske i HVIDRA Vukovarsko-Srijemske županije. Odlučili su tako većinom glasova, također izglasanim tajnim putem članovi Vinkovačkog ogranka Udruge Hrvatskih ratnih vojnih invalida. Veliko većinom glasova, bili ste prisutni, izglasali smo da napuštamo HVIDRA Republike Hrvatske i HVIDRA Županije Vukovarsko-Srijemske na određeno ili neodređeno vrijeme. Poštivali smo one odluke koje je predsjedništvo donijelo na svojoj zadnjoj sjednici, dali smo ljudima da glasaju, oni su tako odlučili. Glasovanju je prethodila rasprava na kojoj su članovi iznosili svoje argumente za i protiv izlaska iz sustava HVIDRA Republike Hrvatske i Vukovarsko-Srijemske županije, a tek nakon što su svi koji su to željeli rekli svoje stavove, uslijedilo je tajno glasovanje, a potom i prebrojavanje uz nadzor dvaju članova. Spomenuti epilog sukladno volji većine, izglasan izlazak. Mi ćemo dalje nastaviti normalno da radimo za dobrobit hrvatskih branitelja i za dobrobit hrvatskih ratnih vojnih invalida i Domovinskog rata i svega onog za čega smo se zapravo i borili. Vidjeli ste da ljudi žele progres, žele promjene. Iako nije donesena jednoglasna odluka, je bila poprilično očekivana s obzirom na više puta javno iskazano nezadovoljstvo djelovanjem i retorikom čelnog čovjeka HVIDRA Josipa Đakića, te odnosa prema Vinkovačkom ogranku, čije se članove, kako kažu, nikada ništa nije pitalo, niti su održavani zajednički sastanci. Danas govori jedno, sutra govori drugo, da li ima smjernice iz stranke, da li smjernice iz vlade, da li iz saborskog odbora za ratne veterane. Uglavnom, mi smo prepoznali situaciju da ona nije povoljna za invalide Domovinskog rata našeg grada i naše županije. A što će istupanje Vinkovačkog ogranka značiti za primjerice sudjelovanje na sportskim igrama HVIDRA, cijenjenog natjecanja na kojem su svake godine nastupali vinkovački predstavnici, zanimalo je dio članstva. Daćemo to njim predsjedništvu HVIDRA, županijske i državne, pa neko oni, ako te ljude žele pozvati, slobodno ih pozovu, oni će se vjerovatno rado odazvati. Mislim da to ne bi bilo, trebalo biti neko spoticanje u odnosima na kojima smo sad. Hrvatskim ratnim vojnim invalidima u drugim ograncima također bi trebala biti, smatra Marunček, dana mogućnost da iznesu svoj stav o trenutnom djelovanju i radu HVIDRA. Pozvao bi neke druge udruge i koji to žele da na sličan ili način takav pokušaju svojim udrugama njih prilagoditi da damo ljudima
da oni kažu šta žele i da oni naprave jedan progres i pomak u inače daljem radu svih braniteljskih udruga. S obzirom da dalje nastavljaju kao samostalna udruga, planovi su brojni, ali prvenstveno će ostati usmjereni na aktivan rad te na pisanje i apliciranje projekata. Sami ćemo se financirati kao do sada. Mi nismo ni prije imali nekih financijskih priliva od bilo koga drugoga, osim od grada, županije i Ministarstva hrvatskih branitelja. Tako da ja ne vidim tu neki problem. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na gradskom groblju u Vinkovcima, svetom misom u crkvi Svetoga Nikole i svečanom sjednicom, mjesni odbor Zagrebački blok obilježio je svoj dan. Dio je to grada Vinkovaca čiji su građani zadovoljni blizinom svih važnih sadržaja u gradu, od središta, bolnice, tržnice, kolodvora i sveg drugog, a zadovoljstvo će biti još i veće kada se realiziraju svi projekti s ciljem stvaranja kvalitetnijeg života. Tijekom provedbe tribina s građanima organiziranim od strane grada Vinkovaca, brojni građani mjesnog odbora Zagrebački blok imali su upite za gradsku vlast. Razvitak ovoga dijela grada Vinkovaca njihov je prioritet. Većina pitanja se odnosila na komunalnu strukturu, vezano za rasvjetu, za kanalizaciju koja je obuhvaćena ovom aglomeracijom i ostalim projektima. Mi također imamo i novo igralište za djecu koje smo napravili, gdje smo uredili jedan trg koji je po europskim standardima uređen, gdje se mogu djeca igrati, znači mlađi, a stariji se isto tako mogu tamo družiti. Neki su to od projekata koje je grad proveo u ovome dijelu grada Vinkovaca s ciljem osiguranja kvalitetnijeg života svih dobnih skupina. Mi nastavljamo u suradnji sa gradskom upravom sve što smo zamislili. Kažemo, imamo ovdje jako puno događanja, što športskih, što kulturnih. Vrata mjesnog odbora su uvijek otvorena za naše građane koji mogu koristiti ovaj prostor, a naravno i za sve ostalo. A govora o unapređenju i kvaliteti života bilo je na obilježavanju dana mjesnog odbora Zagrebački blok u kojemu danas živi veliki broj mladih obitelji. Na svečanoj sjednici u opuštenom tonu nazočna je bila i Marina Šimić-Karaula, pročelnica upravnog odjela za gospodarenje imovinom i mjesnu samoupravu. Sama živim u ovom dijelu grada. Mislim da se svake godine sve više suradnja poboljšava. Mislim da svake godine pokušavamo što više prići samim građanima. To se vidjelo i kroz one tribine i na ovaj način održavanje samih dana mjesnih odbora, kada je to u poslijepodnevnim satima i kad nam se svi građani ovdje mogu pridružiti i zajedno s nama sudjelovati. Zadovoljni su i drugi građani koji smatraju kako ima prilike za daljna ulaganja. Što se tiče uređenosti kvarta, moglo bi se još puno toga napraviti, ali ovako krenulo se nešto je raditi. Vidimo da se radi, imamo novu rasvjetu, radi se kanalizacija upravo, tako da je. Dakle, zadovoljni. Jesmo. To je u biti jedan način da mi obilježimo dan našeg mjesnog odbora, da se podružimo s našim građanima, između ostalog da pokažemo i što radimo, što smo napravili i da im na neki način prikažemo da smo tu za njih. Istaknuta je dobra suradnja s gradom Vinkovcima, a građani su pohvalili rad članova mjesnog odbora, osobito dobru komunikaciju iz koje na koncu proizlaze rješenja za stvaranje kvalitetnijeg života svih građana. Svečano je otvoren advent u Vukovaru koji i ove godine svim građanima i posjetiteljima nudi raznovrstan kulturno-zabavni program te uživanje u bogatoj gastronomskoj ponudi. Program otvaranja Vukovarskog adventa obogatili su nastupi vukovarskih golubića, vukovarske mažoretkinje, plesni klubovi i mnogi drugi. Dolazak Svetog Nikole razveselio je mališane čiji su dolazak najavili anđeli na štulama. Program u kojemu sudjeluju gotovo sve ustanove grada Vukovara odvijat će se tijekom božićnih i novogodišnjih blagdana na Trgu Republike Hrvatske, koji je u ovo doba godine simbolično nazvan Adventski trg, a uskoro se očekuje i svečano otvorenje gradskog klizališta. Na Trgu Republike Hrvatske u Vukovaru u blagdansko vrijeme, prigodno nazvanim Adventski trg, svečano je upriličeno otvaranje ovogodišnjeg adventa. Vukovarci, brojni gosti i posjetitelji uživali su u ambijentu koji nudi ponešto za sva osjetila. Hvala.
prepun Vukovarski gradski trg zabavljali su svojim nastupom vukovarski golubići, pjevajući prigodne blagdanske pjesme, a program su obogatile i vukovarske mažoretkinje, plesni klubovi i mnogi drugi. Oduševljenje među posjetiteljima izazvali su anđeli na štulama, koji su svojim zanimljivim performansom najavili najiščekivanijeg gosta. No zasigurno najveće uzbuđenje među najmlađima izazvao je dolazak Svetog Nikole, koji se dovezao u fijakeru konjogojske udruge Potkova i pozdravio sve koji su njegov dolazak željno iščekivali, s porukom koja je ove godine jednostavno glasila ljubav i mir. Večer, Vukovare, dolazim iz jednog dalekog, dalekog puta. Vi znate da Sveti Nikola je zaštitnik pomoraca, putnika, a najviše djece. A ja sad moram djecu pitati, jeste vi zadovoljni s poklonima? Nisam dobro čuo, ja slabo čujem. Još jedan put? Svečanost početka adventa otvorila je zamjenica gradonačelnika grada Vukovara Ivana Mujkić. Ono što me veseli je vidjeti ovoliki broj djece i roditelja ovdje na trgu i vjerujem da će evo svi Vukovarci u što većem broju uistinu doći na advent, da će kušati sve ove gastronomske delicije koje se nude, uživati u ovom predblagdanskom razdoblju i da ćemo iduće godine imati zapravo potrebu organizirati još veći advent. A da je advent u Vukovaru uistinu šarolik i ove godine govori činjenica da je u njegovu organizaciju uključena većina ustanova u gradu. U ponudi su brojne predstave i radionice za djecu u Božićnoj kupoli, 15 koncerata, kočije, već tradicionalna manifestacija Nebo puno želja, kada će građani puštati lampione u zrak, te brojni drugi popratni događaji. A novost je od ove godine nagradna igra Magic Advent. To je igra koja putem mobilne aplikacije i pametnih telefona prikupljamo nagrade, odnosno virtualne nagrade za koje se onda preuzimaju i one prave. Evo, naš program je dostupan na stranicama turističke zajednice. Pozivam vam sve vaše gledatelje da nas prate i da nam se pridruže. Cijeli program Adventa u Vukovaru trajaće od 6. pa sve do 24. prosinca, gdje će posjetitelji moći uživati u raznovrsnim događanjima, ali i gastronomskoj ponudi uz obilje radosti i veselja. I dalje smo u blagdanskom duhu. U Vinkovačkom gradskom kazalištu Joza Ivakić odigrana je premijera dječje božićne predstave DJ Božićnjak. Glumačka postava koju čine mladi i talentirani glumci Marko Capora, Ivan Simon i Katarina Krištić, te redatelj Vladimir Andrić zaslužni su za postavljanje nove dječje predstave na daske Vinkovačkog kazališta. Kako vratiti djed Božićnjaka na pravi put, odnosno kako zadržati prave vrijednosti Božića, tema je ove interaktivne predstave za djecu, koja je zbog moralne pouke namijenjena svim uzrastima, poručili su glumci. Ovom je prilikom u predprostoru kazališta održana i radionica božićnih ukrasa. Jedna priča u stvari koja malo kritizira konzumerizam Božića, kritizira to sve što je u stvari u što se Božić pretvorio, i tako da nas nekako ipak na kraju predstave vraća nas u poantu Božića, to je ljubav, to je mir, to je pomaganje manje sretnima od nas, obitelji, sve te tradicionalne klasične stvari zbog kojih u stvari Božić postoji i zbog kojih se u stvari Božić slavi, a ne darovi, materijalno, šoping i ostale novotarije. Veleučilište Lavoslav Ružička u Vukovaru i sportska udruga studenata veleučilišta po treći su puta domaćini trodnevnog studentskog državnog prvenstva u plivanju i vaterpolu Unisport H2O. Natjecanje mladih studenata, njih čak 200 iz cijele Hrvatske, iz 13 visokoobrazovanih institucija, održava se na Dvoranskom plivalištu u Borovu naselju.
Nakon svečanosti otvorenja uz ovacije s tribina, prvi su nastupili plivači, a danas je nastavljena borba za titulu najboljeg plivača. Sutra je pak na rasporedu veliko finale i dodjela medalja. Svi zainteresirani mogu uživati u sportskom nadmetanju studenata. Ulaz za sve posjetitelje je besplatan. Veleučilište Lavoslav Ružička u Vukovaru domaćin je Hrvatskom akademskom sportskom savezu u organizaciji studentskog državnog prvenstva u plivanju i vaterpolu. Prvenstvo koje je započelo plivanjem otvorio je dekan veleučilišta Željko Sudarić. Za Vukovar, dakle za veleučilište, to iznimno puno znači. Zašto? Zato što upravo kvalitetom prije svega ovih gradskih bazena, a i samom jela našom institucijom koja je već prepoznata u cijeloj Hrvatskoj, dajemo dakle studentima onaj jedan visoki standard, ne samo u obrazovanju, nego dakle i ovim sportskim natjecanjima. To je svojevrsni početak naše sezone. Nakon toga do ljeta sljedeće godine imamo natjecanja još u 15 sportova, no Vukovar je nekako početak te sezone i studentima je to već postao jedan datum, jedno događanje na kojem se mora biti, koje je sinonim dobrog natjecanja, kvalitetno organiziranog natjecanja, ali isto tako i odlične zabave ovdje u Vukovaru. A upravo o tome svjedoči i 200 studenata pristiglih iz cijele Hrvatske s 13 visokoobrazovnih institucija. Šta reći, na natjecanju stvarno odlično. Prva sam godina fakulteta, tako da prvi put sudjelujem. Nadam se da će sljedeća godina, nadam se da će se natjecanje i dalje održavati. Sad sam odlučila se na to jer mi je prva godina fakulteta u Vukovaru i imala sam poziv i prihvatila sam. Sad je ok, malo smo uzbuđeni svi, upoznajemo se, ne znamo se još, ovdje svi dobre. Oni koji su svojim rezultatima zaslužni da grad Vukovar bude domaćin ovakvog iznimno vrijednog natjecanja studenata iz cijele zemlje, svakako su Sportska udruga studenata Veleučilišta Lavoslav Ružička. Velik broj reprezentativaca u vaterpolu, odnosno više u plivanju, učestvuje na ovakvim natjecanjima, s obzirom da su to i još uvijek studenti. Tako da su ti u nekim disciplinama rezultati vrlo vrijedni. Studente, natjecatelje i sve prisutne pozdravila i zamjenica vukovarskog gradonačelnika, pozvavši ih da uživaju u vukovarskom adventu u trenucima odmora od sportskih napora. Izuzetno mi je drago što je grad Vukovar domaćin jednog ovakvog natjecanja, ali nas to stvarno ne treba čuditi s obzirom na infrastrukturu koju imamo, posebice kada pogledamo ovo plivalište, jedno od najmodernijih i zapravo jedini olimpijski bazen na ovom području. U natjecanju za titulu najboljeg sveučilišta u Hrvatskoj bore se studenti iz Vukovara, Splita, Dubrovnika, Zagreba i drugih gradova. Veliko finale očekuje se u nedjelju 8. prosinca, kada je na rasporedu i dodjela medalja. Napomenimo da je ulaz na sva događanja besplatan za sve posjetitelje. U Vukovarskoj gradskoj knjižnici održana je Noć biologije, kemije i matematike. Događaj je to organiziran u okviru Noći znanosti, gdje su djeca do 14 godina kroz praktičan rad i zanimljive zadatke imala priliku upoznati sa zanimljivostima iz ovih područja znanosti. Osnove rada u laboratoriju, mikroskopiranje, prepariranje kukaca, matematički zadaci. Noć znanosti zamišljena je kao skup niza radionica za djecu. Zanimljivom i prije svega edukativnom događaju nazočila je i naša ekipa. Djeca uzrasta do 14 godina imala su priliku iz prve ruke vidjeti primijenjenu znanost u praktičnom smislu, sudjelujući na radionicama koje su za njih održane u gradskoj knjižnici u Vukovaru. Mnogobrojni učenici vukovarskih škola odazvali su se pozivu na Noć biologije, kemije i matematike. Imamo digitalne i na papiru, imamo razne zadatke za djecu svih uzrasta i djeca mogu doći i probati rješavati i mogu se okušati protiv drugih i eto, zanimljivi su zadaci. A uz radionice bilo je ovdje i mnogobrojnih društvenih igara. Do ideje je došlo tako što imamo jako lijepu suradnju sa gradskom knjižnicom Vukovar. Uvijek su tu za nas, a isto tako želimo i mlade dovesti u knjižnicu i popularizirati STEM znanost. Osmislili smo razne radionice prema afinitetima djece. Tako u kutku za matematiku rješavaju razne logičke zadatke, kvizove, u kutku za kemiju izrađuju slonovsku pastu za zube, upoznaju se s različitim pokusima i priborima poput mikroskopa, a dok iz područja biologije ispituju kakvoću vode rijeke Dunav. Neki od zainteresiranih proučavali su i kukce koje preparirane mogu ponijeti kući.
Evo, sada radimo kukce to go, znači to djeci ostaje koliko god oni hoće to držati. Stavljamo gel, antibakterijski gel, zatim određeno kukca koja djeca požele, makovine ili neke cvjetiće, to svino zapakiramo, zatvorimo i oni to drže koliko god žele. Učenica Ema pojasnila je kako se izrađuje ambalaža od mlijeka. Prvo u mikrovalnoj treba stajati na par minuta mlijeko da se zagrije, onda trebamo ubaciti 5 žlica octa u njega i miješati par minuta. Poslije toga ga moramo staviti u ovo, procijediti i čekati da se osuši. Ovakve radionice trud su profesora iz različitih područja koji su se povezali kako bi djeci ponudili što kvalitetniju edukaciju iz STEM područja. Kroz ovaj tjedan se u cijeloj Hrvatskoj održava večer matematike i ja sam odlučio to ove godine probati u gradskoj knjižnici, jer da bude otvorena i za djecu iz drugih škola, da mogu doći i vidjeti matematiku kroz nekakve nove zadatke na drugačiji način. Evo, kao što vidite, djeca su se odazvala u velikom broju, gužva je, meni je to iznimno drago, jer evo, nemamo priliku raditi na popularizaciji znanosti onoliko koliko bi htjeli. Ali evo, u suradnji sa profesorima koji su organizirali sve ovo uz sjajnu volju i sjajnu energiju, doista mogu samo poželjeti da se ovakve stvari događaju i češće. Ovakve radionice mogle bi iznjedriti nove mlade znanstvenike, nikad se ne zna. I na kraju dnevnika podsjetnik na najvažnije vijesti dana. HVIDRA Vinkovci više nije dio sustava HVIDRE Republike Hrvatske i HVIDRE Vukovarsko-Srijemske županije. Odlučili su tako većinom glasova članovi Vinkovačkog ogranka Udruge Hrvatskih ratnih vojnih invalida. Razlog, nezadovoljstvo djelovanjem i retorikom čelnog čovjeka HVIDRE Josipa Đakića. Obilježen dan mjesnog odbora Zagrebački blok. Uz dobru suradnju s gradom Vinkovcima govora bilo i o projektima za stvaranje kvalitetnijeg života građana tog dijela grada. Sveti Nikola, anđeli na štulama, vukovarski golubići, mažoretkinje, plesni klubovi. Svi oni uljepšali su svečanost otvorenja adventa u Vukovaru, u kojemu građani i posjetitelji mogu uživati u narednom razdoblju. Na daskama koje život znače upriličena predstava DJ Božićnjak, redatelja vinkovačkog glumca Vladimira Andrića. U okviru Noći znanosti Gradska knjižnica Vukovar organizirala Noć biologije, kemije i matematike. Poštovani gledatelji, hvala što ste i večeras bili s nama uz poziv da i dalje ostanete uz naš program. U 20 sati slijedi zabavno glazbena emisija Plavi jukebox, u okviru koje ćete moći uživo pogledati paljenje druge svijeće na adventskom vijencu u središtu grada Vinkovaca. Ugodan ostatak ove subotnje večeri. Do sutra. Doviđenja.